Jeste li ikada stavili rolu WC papira u rižu? Ovaj trik će vas iznenaditi i oduševiti, te vam možda riješiti jedan veliki problem. Prvo što će vam trebati je posuda za rižu, otprilike ove veličine. Sada napunite posudu s malo riže. Stavite rolu papira u rižu i lagano je pritisnite kako bi čvrsto stajala. Sada napunite posudu rižom do kraja. Prijatelji, svakako se pretplatite na naš kanal kako biste vidjeli svaki naš najnoviji video. Potpuno je besplatno. Kao što vidite, ostao nam je prazan prostor u roli papira. Sigurno se pitate zašto biste stavljali rolu papira u rižu. Odgovor je vrlo jednostavan i zanimljiv. U prazan prostor stavite novac ili neki drugi vrijedan predmet. To je odlično tajno skrovište. Koje su šanse da će lopov pretraživati rižu? Šanse su stvarno male, osim ako lopov ima cijeli dan vremena da istraži svaki predmet. Ako vam ni to nije dovoljno, sakrit ćemo novac još bolje. Na vrh role stavite maramicu i preko toga posipajte rižu. Sada je novac nevidljiv. Osim riže možete koristiti kavu, brašno ili šećer. Prijatelji, bilo bi nam drago da podijelite ovaj video sa svojim prijateljima. Hvala vam puno. Pozdrav!